Tata, vidio sam na TV-u da novci mijenjaju vrijednost, pa bih htio da me odvezeš u banku, otvoriš račun i da stavimo novce na štednju. Može, to je dobra ideja, sine. Tata, koliko ti odvajaš za mirovinu? Ajoj, to ti je teško pitanje, sine. I mama, jesi ti i tata ikad investirali u nešto, na primjer, kredit ili tako nešto? Ja ulažem novac i vrijeme u našu zemlju. Joj sine, investiram svaki dan u svoj salon, u svoje ruke i u svoje znanje. Jel uspijete nešto odvojiti za štednju? A sine, od naših prihoda otprilike odvajamo 20%. Mama, ja se bojim. A što ćemo ako nam nevrijeme sve uništi? Ma ne brini se, osigurano je. Sretan rođendan! Tata, što ćeš ti raditi u mirovini? E, sad ću malo i odmoriti.